Dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: Kad ugledate da vojska opkoljuje Jeruzalem, tada znajte, približilo se njegovo opustošenje. Koji se tada zateknu u Judeji, neka bježe u gore, a koji u gradu, neka ga napuste. Koji pak po poljima, neka se u ne vraćaju, jer to su dani odmazde, da se ispuni sve što je pisano. Ja o trudnicama i dojiljama u one dane, jer bit će jad velik na zemlji i gnjev nad ovim narodom. Padat će od oštrice mača, odvodit će ih kao roblje po svim narodima. Jeruzalem će gaziti pogani, sve dok se ne navrše vremena pogana. I bit će znaci na suncu, mjesecu i zvijezdama, a na zemlji bezizlazna tjeskoba naroda zbog huke mora i valovlja. Izdisat će ljudi od straha i iščekivanja onoga što prijeti svijetu. Doista, sile će se nebeske poljuljati. Tada će ugledati Sina čovječega gdje dolazi u oblaku s velikom moći i slavom. Kada se sve to stane zbivati, uspravite se i podignite glave, jer se približuje vaše otkupljenje. U muci se rađaju svjedoci i proroci. Dragi brate i sestro, ovo je radosna vijest današnjega dana. Crkva se danas spominje Andrije Dung Laka, mučenika Vijetnamske crkve. Čovjeka koji je imao udjela u životu, smrti i uskrsnuću gospodina našega Isusa Krista. Evanđelje nam danas poručuje, samo onaj koji uđe u muku, muku gospodnju, živjeti volju očevu, samo ta osoba vidi konačnu stvarnost, vidi spasenje, ima udjela u njemu. Ustrajati u teškoćama, u molitvi, u liturgiji, u slavljenju, u bogoštovlju. Takva osoba koja je uspravna i uzdignuta pogleda, u muci onda uviđa spas koji dolazi. Sami naš gospodin Isus se našao pred židovskim vijećem i u muci, u slabosti, rekao da će jednog dana oni vidjeti Sina čovječega kako dolazi sa slavom. I svatko onaj koji prolazi Isusovu muku ima udjela u tom prijelazu iz slabosti i muke u konačno stanje slave. Današnja kultura često živi nasuprot ovome po onoj Deus ex machina, spas u zadnji čas. Po tome se snimaju i filmovi i serije. Spasiti se prije nego što dođe smrt, u zadnji tren umaći smrti, doživiti intervenciju Božiju ili moćnika koji me spašava od smrti. Stvarnost, istina je zapravo drukčija. Spas u zadnji čas se događa prolazeći kroz iskustvo smrti. Muka nas ne oslobađa od smrti. I onaj koji čezne za spasom, pozvan je ući u muku do kraja, ući u smrt. Tek tada postajemo istinski vizionari, proroci i svjedoci uskrsnuća, tog temeljnog događaja povijesti koji je uzdrmao i nebo i zemlju, koji je donio potrese u sadašnje svjetske poretke i sve okrenuo na spasenje, donoseći novi poredak, novo nebo i novu zemlju. Mir vama i srdačan pozdrav!